Lijepi pozdrav svima. Moje ime je Tamara Kajari, ja sam zagrebačka profesionalna organizatorica, osnivačica i vlasnica tvrtke Slagalica organiziranje. I danas imam veliko zadovoljstvo i veselje pozdraviti vas iz stambenog prostora, iz doma jedne zagrebačke obitelji. Obitelji četvero djece, obitelji roditelja koji rade od kuće. Prema tome, u kontekstu onoga što se u zadnje vrijeme naziva novo normalno, danas ću kao profesionalna organizatorica i kao žena, majka, koja isto tako i radi od kuće, napomenuti tri stvari za koje smatram da su gotovo presudne, ne samo za bolju osobnu organiziranost u ovom stanju novog normalnog, nego i za bolju obiteljsku organizaciju. Ono s čime bih počela je zapravo poziv da popratite ovaj kratki video i pronađete benefite za sebe i svoju obitelj. Ne morate nužno primijeniti svaki savjet, ali vjerujem da ćete u usporedbi sa vlastitom situacijom, pogotovo ako imate više djece i ako radite od kuće, naći nešto korisno ili možda što je potrebno korigirati u vašem stambenom prostoru ili planu vremena. Sve resurse koje možete dodatno dobiti na stranici slagalicaorganiziranje.hr, kao i moje konkretne savjete i korake koje redovito dijelim na društvenim mrežama, pronaći ćete u svim linkovima koje ćemo priložiti uz ovaj video. Pa još jednom lijepi pozdrav svima i prva točka koju bih vam htjela naglasiti danas, pošto se nalazimo, dakle, kao što sam rekla, u stambenom prostoru, je upravo organizacija prostora. Zašto je organizacija prostora važna za učinkovitost osobe i zašto je zapravo presudna za organizaciju u obitelji? Prilično je zapravo očito i većina vas susrela se sa mnogim od savjeta o kojima ću ja danas govoriti. Organiziran prostor nije prostor koji je sterilan, to nije prostor koji je uredan na prvi pogled, već je to prostor koji ima prije svega određena trajna mjesta za doslovno svaki predmet u tom prostoru. Kod rada kod kuće, a odnedavno kao što znamo i kod škole na daljinu, bez obzira o navikama vaše djece, zahtjevi su takvi da je neophodno da prostor bude funkcionalan. To znači da, recimo, evo ja se trenutno nalazim u jednom urednom dnevnom boravku, međutim dnevnom boravku koji nije učinjen uredan prije nego što sam ja došla, nego je to jedno redovno stanje obitelji u svakom danu. Prostor je prolazan, prostor ima svaka stvar ima svoje mjesto i ono što je najvažnije za, recimo, obitelji čija djeca nemaju laptope, čija djeca moraju pratiti televizijski program, recimo niži razredi osnovne škole, da se to vrlo često mora događati upravo u dnevnom boravku. Neka je tu još kućni ljubimac, imamo danas i obitelj koja ima malu bebu, prema tome okolnosti mogu biti takve da itekako ometaju fokus na onaj zadatak koji radite i onda, naravno, organizacija vremena, izvršavanje zadataka u danu nije onako učinkovito kako bi trebalo biti. Posljedica svega toga je stres, prema tome ne mogu dovoljno naglasiti organizaciju prostora. U slučaju konkretnog savjeta za svaki dan, vrlo je jednostavno i ono što nekima možda u praksi nije tako lako primijeniti, zato što možda sumnjaju da jednostavnost nosi tako dobre učinkovite rezultate, ali ja mogu samo ponoviti da je jednostavnost uvijek najbolje rješenje. U kontekstu organizacije prostora to je sljedeće. Dovoljno je, nakon što smo odredili gdje bi svaka stvar konkretno u dnevnom dijelu stana, na primjer, mogla stajati, svako večer potruditi se, ako niste tokom dana to stigli, da svaka stvar na to svoje mjesto i dođe. Što znači da vas ujutro ne dočeka eksplodirani prostor, prostor u kojem morate pobrinuti se da neko negdje sjedi, upali televizor, pogleda neki školski program, da vi možda otvorite laptop na blagovaonskom stolu i počnete raditi jer vas čeka neki poslovni sastanak itd. Prema tome, doslovno, kako kažu često i moji kolege, svaka stvar ima svoje mjesto, ali je i sve na svom mjestu svaki dan. E sad, nakon što ispričamo teoriju, uvijek ostaje ono, a kako to primijeniti? Ja svakodnevno u svojoj praksi doživljavam, pogotovo smo mi žene u tome, ja vrlo često kažem, heroji, dakle nenadmašne, zakomplicirati, dakle, situaciju. Rutine su i dalje metoda, odnosno organizacijski alat broj 1 koji nas jednostavno prisiljava, ali u onom pozitivnom smislu, da se život pojednostavimo. Što to znači? Ako imamo organiziran prostor, to znači ako smo unaprijed organizirali gdje bi što trebalo stajati, metoda koja će nam pomoći, recimo, da taj prostor ujutro dočeka opet cijelu obitelj, funkcionalan, prohodan, ugodan oku i jednostavno udoban za sve ono što kroz dan moramo u tom prostoru obaviti, nije ništa drugo nego rutina vraćanja stvari na svoje mjesto.
Zato nije svejedno gdje nešto stoji, gdje ste zamislili da nešto treba stajati. Vrlo često u dnevnom dijelu, evo gdje se sad nalazimo, djeca će morati pratiti školu sa televizijskog programa. Prema tome da su sjedeća mjesta slobodna, ono elementarne stvari koje u svom vlastitom domu, u dnevnom dijelu doma, vidite da moraju funkcionirati. Ako trebate pritom opeglati rublje, pa je tu daska za peglanje, pa je tu kućni ljubimac koje morate nešto možda u tom času ovoga reagirati, sve će to biti u redu ako je generalno prostor onako kako treba biti. Druga stvar koju bi zapravo rekla je da rutine koje ste do sada kao obitelj primijetili i vozite ih ono godinama, da su vam dobre, korisne, da vam olakšavaju, možda i ne znate ih opisati, zadržite ih. Dakle, nemojte mijenjati sustave i sisteme koji su vam dobri. To znači, ako ste sada izmjenom okolnosti počeli raditi od kuće, nemojte se buditi u 9 ili u 10, iako možda si to možete dopustiti, ostajati u pidžami ili kućnom ogrtaču. Dakle, uvedite se organizacijski, rutinski u nekakav mod, u način, u osjećaj da se sad nalazi nekakvo doba, odnosno dio dana u kojem slijedi jedan službeni, dakle, period u kojem ćete izvršavati nekakve obaveze. Što se djece tiče, djece koja se školuju od kuće, isto tako nije nevažno kada se te zadaće rade. Dosta je to sada fleksibilno ovih dana. Ne moraju se možda ustajati rano, ne moraju se možda ulogirati u nekakav Google Classroom u 8 sati ujutro. Međutim, da to ne postane ono kroz period od par dana i tjedana kao što viđam u praksi. A sama sam mama tinejdžerice i jedna studentica online, pa to baš i nije blistavo. Da se doslovno ide kao onome, kao za vrijeme ljetnih praznika, da se dan i noć mijenjaju, pa prema tome duže smo na večer budni i tako dalje. Obaveze će uvijek na kraju vrlo jednostavno pokazati da li ste se prepustili previše distrakcijama, da li imate barem malo strukturirano vrijeme ili je to ono high life i malo previše opušteno. Evo, prema tome rutine, rutine i uvijek ispočetka rutine. I treća stvar na koju bih vas htjela danas podsjetiti, jer sam sigurna da to nije ništa novo velikoj većini vas, je nešto što zapostavljamo, uzimamo zdravo za gotovo, a što je pozadina apsolutno organiziranja svega pojedinca i obitelji pogotovo. Komunikacija. Komunikacija, izražavanje, pitati šta nas zanima, reći šta nas zanima, tražiti pomoć, isto tako, pogotovo u obiteljskom životu, važno znati primiti pomoć kad nam se ona nudi. Mi mame, žene, supruge, zaposlenice, poduzetnice smo jako, jako po tom pitanju osjetljive. Vrlo često smo si same krive za neke stvari, zato uvijek kažem iz svojih cipela, nemojte da vam miscommunication ili još gore komunikacija koja u potpunosti izostane, bude zapravo razlog za ono što ćete poslije ocijeniti kao nedovoljna organiziranost, odnosno pogrešna metoda u organiziranju ili neki krivi savjet. Uvijek krenimo od sebe. Pa ću tako, isto tako iz osobnog iskustva reći sljedeće. Stvar koja je, ali apsolutno iz moje prakse mogu to potvrditi, uzrok broj jedan u svim organizacijskim poteškoćama, kako pojedinca, tako i obitelji, pogotovo u ovom periodu, novog normalnog, su pogrešna očekivanja. Dakle, mame, tate, starija djeca, djeca međusobno, relacija, komunikacija između djece i sada vidim i učitelja, odnosno zadataka koje dobivaju online, nije ništa drugo nego jednostavno očekivanja da nešto mora nekako izgledati i da će nešto morati biti učinjeno na ovaj ili onaj način. Ciljevi su dobri, ciljevi su zdravi, zadaci su itekako potrebni da nam bude, rekla sam, vrijeme strukturirano. Međutim, komunicirati na način možda nije dovoljno, možda nije potrebno da bude nešto savršeno, nego da bude dovoljno dobro, je nešto na što se svi trebamo svakodnevno podsjećati. Pa bih ovdje istaknula dvije stvari. Prva je da podijelite svakako, pogotovo odrasli unutar obiteljskog života u ovim okolnostima, kućanske dužnosti, zadatke, poslove maksimalno. Da se to jednostavno tretira kao nešto što je najnormalnije, dakle od obiteljskog panoa na vratima frižidera preko delegiranja zadataka nekih koja djeca mogu preuzeti od odlazaka u prodavonice itd. do naravno onih rutina koje sam već malo prije spomenula. A druga stvar, apsolutno korigirajte kriterije i očekivanja prema samima sebi, prema onom nekakvom savršenom i što se sve sad mora jer smo više kod kuće u odnosu na raniji period. Dakle, svima je izazovno, svima je stresno, rješenja su razgovor, razgovor i razumijevanje. Želim vam puno tolerancije, želim vam puno boljeg međusobnog komuniciranja i provođenja više vremena jedni s drugima s obzirom da ćemo
još neko vrijeme ipak biti malo više u izolaciji nego ikad prije i svakako puno više jednostavnosti. Evo, ovo su bila tri najvažnija savjeta za koja mislim da biste trebali uložiti malo više truda i vremena, obratiti pažnju na to, koji vam mogu itekako pomoći u svakodnevnom životu, a pogotovo u organizaciji obiteljskog života. Ono što sam sigurna da može dodatno pomoći upravo u uvjetima većeg boravka kod kuće su online edukacije u kojima možete dakle popratiti konkretne korake kako primijeniti ono što se zovu organizacijski savjeti. Slagalica organiziranje.hr zapravo je online platforma za edukacije od kuće, a to znači kad vama odgovara i kad vi možete i tko god s vama može popratiti edukaciju. A ono što imam sa velikim zadovoljstvom već godinu dana za sve vas koji volite kao i ja listati knjige, osjetiti šuškanje papira, ali dobiti i konkretni savjet, to je ova mala knjižica, odnosno praktični priručnik, naslova Ne daj hrpi da te iscrpi. Dakle, želim vam uspješno rješavanje svih mogućih hrpa, kako vidljivih, tako i nevidljivih, što jednostavniju svakodnevicu i što bolji život u ovom novom normalnom. Lijepi pozdrav!